Sergej Jakirović vodi momčad na uzbudljivu europsku avanturu u skupini konferencijske lige. Međutim, plavi su osvojili samo 3 boda, doživjevši poraze od Balkanija i Viktorije. Ovog četvrtka, pred nama je ključni susret protiv češke reprezentacije, utakmica koja bi mogla odrediti sudbinu Dinama u ovom natjecanju. No, što se tiče ovog izazova, Jakirović je jasno istaknuo: volio bih da nastavimo kao u Pucenu kao što smo igrali u Varaždinu, posebno kao u prvom poluvremenu, kako bismo bili dinamični i samopouzdani u obrani te odigrali konkurentnu utakmicu. U Zagrebu su iskoristili naše greške i izašli kao pobjednici. Naravno, duboko poštujemo protivničku momčad, posebice nakon njihove posljednje pobjede nad Slavijom, ali odlučni smo da izađemo odavde s nečim pozitivnim. Morat ćemo biti iznimno brzi u osvajanju lopte kako bismo stvarali prilike. Ovaj put, dobra vijest je da Dinamo ima manje problema s odsutnostima. Svi su tu, osim petka, Ademija i Kevina, koji nažalost ne mogu sudjelovati u europskim natjecanjima. Odlučili smo se ostaviti Menala u Zagrebu jer imamo dovoljno krilnih igrača, ali nisu ga potpuno otpisali za ovu utakmicu, objasnio je trener. Jakirović je također spomenuo izazove u realizaciji ciljeva: nikada u svojoj karijeri nisam imao toliko nesreće u završnim akcijama. Iako možemo vježbati, provodimo mnoge situacijske vježbe kako bismo igrače stavili u stvarne situacije igre. Igrači su svjesni svega, ne možemo im zamjeriti kada je riječ o pristupu i želji. Drago mi je što sam vidio u Varaždinu da smo ozbiljni, da stvaramo prilike i postupno poboljšavamo našu učinkovitost. I što kažete, navijači Dinama Zagreb? Emocije su definitivno prisutne, zar ne? Ako ste zadovoljni informacijama i želite nastaviti pratiti sve vijesti o našem timu, nemojte zaboraviti pretplatiti se na naš kanal, podijeliti ovaj video s prijateljima i ostaviti svoje komentare o svojim očekivanjima za idući susret. Radujemo se čuti vaše mišljenje i zajedno pratiti uzbudljivu avanturu Dinama Zagreb. Vidimo se uskoro.